Iako je ovakav način razmišljanja vrlo rasprostranjen, on ima i svoje protivnike. Cleves Lewis vjerovao je da čuda predstavljaju Božja djela i da su zbog toga potpuno moguća, ukoliko uopće ima Boga koji može poduzeti takvo djelo. Ako pretpostavite da Bog ne postoji, onda su čuda nemoguće, ali ako On postoji, onda postoji mnogo veća vjerojatnost da se čuda zbivaju. I tako kad u Bibliji vidimo ovakve događaje, moramo biti objektivni kad tražimo dokaz. Trebamo pogledati podatke i procijeniti da li oni dovoljno jasno dokazuju da se ovdje dogodilo neko čudo. I kad zatim objektivno pogledamo dokaze i potom vidimo da oni vode u pravcu nečeg čudesnog, tada bismo trebali biti otvoreni za to. U kom nas pravcu vode materijalni dokazi poslije više od 100 godina istraživanja izlaska? Mnogi su arheolozi do sad pokušavali otkriti put Izraelaca prema Sinaju. I pored mnogih često spominjanih rješenja, ona su vrlo malo ili skoro ništa doprinijela konačnom razrješenju problema. A evo danas pojavila se jedna nova teorija o putovanju Izraelaca, poprilično različita od tradicionalnih ideja, i ona je na tragu izravnog dokaza i za čudo i za povijesnu točnost pripovijesti o izlasku. Nastavši u sjeveroistočnom Egiptu, egipatski spis i arheološko otkriće su dokumentirali nazočnost hebrejske robovske populacije u Egiptu nekoliko stoljeća prije mogućeg vremena izlaska. Drugi dokazi nam nadalje govore da su Hebreji bili prisutni u Kananu, obećanoj zemlji, nekoliko stoljeća nakon ropstva. Povijesni dokazi i arheološki nalazi smještaju planinu Božju u sjeveroistočnu Arabiju, mjesto koje Biblija naziva Midijanom. Trgovački put prema Midijanu, presjecan mrežom sasušenih riječnih korita i koji se završava na Akabijskoj obali, uklapa se u biblijske i povijesne opise putovanja Izraelaca prema Crvenom moru. U vodama oko Nuebe, strukture koje liče na vojna kola iz 18. dinastije, leže obrasle koraljima na uzdignutom grebenu koji povezuje Sinaj i arapski poluotok. Dobra znanstvena teorija je ona koja na jasan i dosljedan način objašnjava nešto pomoću brojnih dokaza i upravo se ovo događa s malo prije navedenim dokazima. Sve to ukazuje da je Biblija mnogo pouzdanija i povijesnija nego što su to znanstvenici donedavno htjeli priznati. Biblija nam kaže da je prije oko 3500 godina Bog razdijelio vode Crvenog mora i poveo Izraelce u slobodu. Je li se to dogodilo ovdje? Je li se to uopće zbilo? Je li biblijski zapis činjenično točan?